Ekonomija sjajno organizirala, govori o tome da su u svim ovim strukturama zapravo ljudi koji su s jedne strane i znalci i operativci, a to nam u ovom trenutku najviše treba. Mi smo vidjeli i uvjete smještaja u Prihvatnom centru Dvorani Jug 2, otprilike bi slična situacija bila i u Gorjani Zrinjevac. Dakle, vidjeli ste i sami da se tamo vodi računa o svemu, o svim potrebama koje izbjeglice mogu imati u trenutku dolaska u Republiku Hrvatsku, odnosno u Prihvatni centar, od zdravstvene skrbi, od svakog drugog vida pomoći do smještaja koji je zapravo koji treba trajati što kraće. Dakle, poanta je da se ljudi u tim prihvatnim centrima ne zadržavaju predugo, više od onoga što je nužno potrebno kako bi ih se uputilo na sljedeće adrese. I sama činjenica da je jučer dvorana bila puna i jutros je prazna, govori o tome da sustav funkcionira, a intenzivni su kontakti i razgovori i zasjedanja u europskim institucijama je način europskog financiranja svih potreba koje se budu pokazivali. Naravno da su u ovom trenutku najizloženije one države koje su granične sa Ukrajinom. Dakle, mi smo u Hrvatskoj osnovali, Vlada je osnovala svoju međuresornu radnu skupinu koja pokriva više manje sve segmente koji su ovdje bitni. Koordinira je Ministarstvo unutarnjih poslova kroz i ravnateljstvo civilne zaštite i kroz upravu za migracije i azil i kroz graničnu policiju i kroz upravu za europske poslove, s obzirom da su to sve fondovi koji su u nadležnosti MUP-a, prije svega Fond za migracije i azil. Ja sam došao danas ovdje iz Mađarske jer sam išao vidjeti nakon sastanka i sa svojim kolegom mađarskim ministrom i sa sastanka koji smo imali zajedno sa potpredsjednikom Europske komisije koji je nadležan za ova pitanja, gospodinom Šinasom. Otišao sam vidjeti na samoj granici jednoj od 5 koju ima Mađarska sa Ukrajinom, kako stvari funkcioniraju. I vidim da su dobro organizirani, ja sam ih pohvalio i kazao im da smo mi praktički na jedan vrlo sličan način ovdje organizirani. U ovom trenutku naravno da nema toliko pritiska na Hrvatsku, na hrvatske granice. Od jutros je, dakle, sve skupa od 24. veljače u Hrvatsku ušlo oko 1570 ljudi. Ono što je specifičnost ne samo u Hrvatskoj nego i u drugim državama članicama je da je skoro 88% onih koji dolaze su žene i djeca. I to je nešto o čemu moramo posebno voditi račun. I dan kojim se ta invazija bude nastavljala je mogućnost većeg dolaska izbjeglica i veće tragedije za ljude koji nisu ničim krivi, nisu ničim izazvali ovako brutalan napad na sebe. Uglavnom, vodimo računa o svim aspektima, uključujući i činjenicu da nije završila epidemija COVID-19 ni u Hrvatskoj ni u Ukrajini, zato zahvaljujem i zdravstvenoj struci i ovdje Zavodu za javno zdravstvo koje se odmah i po tom pitanju angažiralo. Rješavamo i pitanje izdavanja COVID potvrda digitalnih europskih za ukrajinske izbjeglice.